17 godina ubijena na tome. Ali možete, nije problem, ima na stranicama centra, ja ću vam pripremiti linkove gdje možete vidjeti neke stvari. To ono što je. Što je meni nakon 20, 31 godinu, nevjerovatno, da mi nemamo još popis nigdje žrtava sa Veleprometa, njega ne možete nigdje nažalost naći, ja sam ga tražila, ja sam popisivala ljudske gubitke za bivšu općinu Vukovar, da nemate niti točan popis svih ljudi koji su prošli kroz logor Veleprometa, da ne znate točno ni koliko je taj logor zaista radio i nakon što su ljudi odveženi iz logora, da je još 12. mjesec tamo se nalaze zatočenici. Tako da ja mislim da mi imamo jako puno posla još uvijek u sve te dokumentacijske silne centre koje imamo, koje rade u Vukovaru, u stvari nemamo pravu sliku. Ne da se ne zna šta se tamo događa. Zna se jako dobro, jer preživjeli znaju, ali je problem što ljudi umiru i što nažalost neće dugo biti spremni svjedočiti jer su preumorni i vide da, odnosno osjeti, vrlo često u razgovoru s njima se dolazi do toga da ne vide smisao zašto bi pričali kad ih više niko ne sluša. Dozvolite da ja još malo... Možda ima još pitanje. Budemo vam pripremili sve što ste ono pitali, ono, pa možda ima još pitanje. Treba nastavak u redu. Ima li još pitanje? Evo ja ću ukratko. Miraš neki iz udruge za podršku žrtvama i svjedocima. Ja vam se zahvaljujem na podacima koje ste izdali, iako zahvaljujem se na uvodnoj zahvali, s obzirom da sam i sam u osjetu sudjelovao u sudjima za ratne zločine, ali sam nešto ostavio 2013. godine i sad naravno moje pitanje ili zapravo više vaš komentar, iako je kolegica i sad ima zapravo u svom izlaganju već dana, iako je komentar u odnosu na sustav podrške žrtvama kaznenih djela ratnih zločina. Ono što mi je unutar naše udruge i sami znamo kad riječ o žrtvama općenito kriminaliteta, da se uvijek žrtve nama javljaju radi prigovora na neučinkovitost pojedinih istraga od strane državnog odvjetništva, višestruko ispitivanje, to smo danas kod vas isto čuli, a kao što ste reći sami, da bi rekli u pitanju redramatizacija neprestanog ispitivanja, ono što mene zapravo znači zanima od 2013. do 2017. još je bio nekakav prošlost što se tiče prava žrtava unutar našeg kaznenog pravnog sustava, od 2017. smo implementirali direktivu koja zapravo žrtvama omogućuje čitav niz dodatnih prava, nekakva psihološka pomoć, podrška, pojedinačna procjena, potreba i rizika žrtve. Pa me samo zanima, pretpostavljam da vam nije bila ključna metodologija u praktičnom slučaju, ali samo ako može kratki osvrt koliko je zapravo naš sustav bio dobro posložen u odnosu na podršku tim žrtvama kaznenih djela, ono što mi znamo da je u drugim segmentima dosta loš razvoj sustava, da se bazira na pojedinim sucima, pojedinim državnim odvjetnicima, da nema standardizacije u djelovanju, ovo čisto može vaš osvrt kada vidimo u kojem smjeru je ključno. Hvala. Ako postoji jedan segment u kojem pravosuđe i Ministarstvo pravosuđa uz sudjelovanje s organizacijama za ljudska prava i organizacijama civilnog društva čini ozbiljne iskorake, to je podrška svjedocima i podrška žrtvama. I taj se sustav doista razvija, za njega se konstantno izdvajaju sredstva i mislim da je kad pogledamo razvoj pa i od 1991. na ovamo, to onaj korak u kojem se najviše humaniziralo pravosuđe. No, naravno da ostaju još veliki izazovi, da je podrška dostupna na nekim sudovima, nije na svim. Posebno je velik problem dostupnost u državnom odvjetništvu i policiji, a to su točno ona mjesta gdje žrtva kaznenog djela prva i prvi put dolazi u kontakt sa predstavnicima institucije Republike Hrvatske i tu bi podrška bila najzlatnija i najpotrebnija. Svaka pohvala tamo gdje ima, ali je zapravo važno reći da se podrška razvija, da se može razvijati i dalje i više, ali kad bi se učinkovitost u smislu kapaciteta državnog odvjetništva za okončanje predistražnih radnji i istraga razvijala tim tempom kojim se razvijao sustav podrške, mi ovdje ne bi više imali toliko briga i prigovora. Jer za suočanje s prošlošću neće biti dovoljno procesuiranje pa ni svih zločina, jer je za približavanje pravdi i istini potrebno završiti istraživanje ljudskih gubitaka, snimanje osobnih sjećanja,
reparacije za civilne žrtve koje su usvajanjem zakona o pravima stradalnika iz Domovinskog rata prošle godine konačno i krenule, mada još ne znamo kakva će biti primjena, jer zahtjevi su podneseni, ali nemamo još nijedno rješenje, ali je to sve nekakav mozaik u kojem angažirano očekujemo dodatne korake i očekujemo da Republika Hrvatska odgovori na nasljeđe rata. Tako da puno hvala za ovo pitanje. Ja bih još rekla da je nama na terenu jasno što je zapravo sve potrebno da se odgovori na pitanje koje je postavila gospođa Kvesić iz Vukovara. Kako sažeti sve te informacije, da Veselika Kastratović sama vodi grupe iz mirotvornih škola iz cijele Hrvatske koje dolaze u Vukovar u jednom programu koji je komplementaran ovom što radi memorijalno-dokumentacijski centar za osnovne škole, jer se oni posve fokusiraju samo na 91. i na rat. A Vukovar je i mirna reintegracija i izgradnja povjerenja i način na koji ljudi danas žive u Vukovaru i mi smo duboko svjesni potrebe da se u priču o ratu ugradi, naravno, i razina procesuiranja ratnih zločina, ali da se doda i ova priča izgradnje povjerenja. I očekujemo zapravo više od pravosuđa, ali i od drugih institucija Republike Hrvatske, kako bi zapravo skupa sagradili neku sliku što nam se dogodilo i kako se danas možemo angažirano postaviti na način koji u središte stavlja preživjele i žrtve. Imamo još neko pitanje? Ako ne, hvala vam. E, ali trebalo bi da ja malo oživim. Znate šta, ovo ispada suhoparno. Međutim, mi trebamo znati da je Tomo Hajdu suđeno od strane žene koja je, ima ulogu da optuži. A njena uloga za mene je vrlo stravična. Ona je došla kao zvezda koja se borila za silovane žene. Međutim, ja sam jako bila zainteresirana da znam istinu. Znači, o silovanim ženama uopće se nije počelo pričati do 2011. godine. Ona je idealan svedok za laganje. I baš zato sam se zainteresirala, a zainteresirala se i rodbina koja živi u Kanadi, koji su me preko interneta pronašli i shvatili da se ja borim za istinu. I ja sam onda saznala da je ta osoba, kak se zove, Ružica Erdelji, vrlo sumnjiva osoba, nepoštena. Ona je napustila svoju maloletnu djecu i ostavila svom mužu koji je slijepac. Da. Ali meni to jako mnogo govori o kakvom svedoku je riječ. Jako mi je poznato da je čovjek, znači kojemu se sudilo, on je normalno došao u Vukovar i bio u Vukovaru, vadio podatke, mislim dokumente, da bi ga baš monstruozno skinili sa aviona u Engleskoj. Uvijek to mora biti spektakularno. I ja sam uvjerena da hrvatska strana, da mi još uvijek smo daleko od mogućnosti da govorimo istinu. Ali evo, vi ćete mi pomoći da ja dođem do nekih linkova i ja ću tu temu razrađivati, a mnogi su zainteresirani. Ne moraju u Zagrebu, ne moraju u Hrvatskoj, ali mojim Vukovarcima želim isto pružiti pravu istinu, a vama hvala za pomoć. Hvala.
može, nema problema, pozivam. Okay.